Naša priča o ilegalnom odlagalištu grita iz brodogradnje u Zatonu Obrovačkom prošli tjedan nagrađena je Velebitskom degenijom. Nagrade ne bi bilo da nije bilo mladih čuvara Velebita iz Zrmanje na čelu sa Šimom Šimurinom koji nam se obratio za pomoć. Kako se priča razvijala i što se događa u ovom trenutku u sljedećim minutama. Ovdje je park prirode Velebit, udaljen je 700 metara zračne linije i kanjon Zrmanje koje je posebno zaštićeno područje, udaljen je 400 metara zračne linije. Nema spota turističke zajednice Hrvatske gdje nema kanjona Zrmanje i Tulovih greda. A pogledajte samo ovu ljepotu, to je Zrmanja zajedno sa Velebitom čini jedan prekrasni ekološki sustav koji je posebno osjetljiv zbog svojih vodnih resursa. Znači, ovo je jako bogato vodom i sve ono što može utjecati pogotovo na podzemne vode je pogubno ne samo za rijeku Zrmanju, nego za cijeli ovaj kraj. U toj ljepoti i dalje strše ostaci prošlog industrijskog vremena od kojeg se priroda nije oporavila, a opasnost ostradavanja još nije prošla. Zaostali još od nekadašnje tvornice Glinice. Imamo ekološku pompu, te bazene, lužine koje u svakom trenutku mogu napraviti najveću ekološku havariju u povijesti Hrvatske. To se ništa ne sanira, o tome se šuti, o tome se ne priča. A šuti se i o jednom novom projektu. U prostoru gdje bura dostiže svoje vrhunce, gdje puše i do 260 km/h, gdje često vidimo slike prevrnutih kamiona, u Zatonu Obrovačkom, poznatom i po Luki Modriću, pojavio se investitor koji bi tu izgradio postrojenje za recikliranje grita. Kad sam čuo riječ grit, morao sam googlati da znam što znači. Grit iz brodogradnje se služi za provođenje antikorozivne zaštite, odnosno čišćenje brodova. I dok se brodogradilišta u Hrvatskoj bore za opstanak, netko u njihovu otpadu vidi dobar posao. Dobili smo ekskluzivne snimke iz zraka na kojima se jasno vidi da je broj vreća popriličan. Poslali smo investitoru upit, poruku, pozivali ga. Dobili ste pretinac govorne pošte. Ako su naši djedovi dozvolili Glinicu, pa nećemo mi dozvoliti više da radimo iste stvari. Ova priča ovdje ne završava. Čeka se analiza uzorka, izlazak inspekcije na teren i konačna odluka Ministarstva zaštite okoliša i energetike. 2 tjedna poslije stvari postaju jasnije. Nadležna tijela očito nisu radila svoj posao. Jer kako inače objasniti da vreće opasnog otpada već neko vrijeme stoje otvorene na otvorenom. Nakon što smo objavili njihove snimke, općina Jasenice, na čijem se prostoru trebalo graditi postrojenje za recikliranje grita, uputila je izdvojeno mišljenje povjerenstvu koje ovih dana daje mišljenje hoće li ili neće investitor dobiti dozvolu. Prije ishođenja okolišne dozvole, investitor je na lokaciju već dovezao otpad i ostavio na dvorištu na otvorenom u podoranim vrećama, čime je učinio upravo ono što se obvezao izbjeći. Držimo učinjeno protuzakonitom radnjom te jasnim pokazateljem stvarno namjeravanog načina postupanja. Grit iz brodogradnje sadrži čestice azbesta, tributilina i silikomangana. Udisaj jedne takve čestice izaziva azbestozu ili rak pluća. Oni koji su upozorili na propuste investitora ne mogu se načuditi da povjerenstvo nakon svega viđenog ovakvu investiciju i investitora uopće uzima u obzir. Mladi ljudi ovoga kraja koji baš tu misle graditi svoje živote ne misle se lako predati. Koriste sve zakonske mogućnosti kako bi upozorili na nepravilnosti. Ljudi odavde nisu protiv investicija, dapače prijeko su nam potrebne, ali jednostavno ne pod svaku cijenu. S obzirom kad vidimo na koji način je investitor deponirao vreće sa sirovinom u krugu tvornice, jednostavno ne možemo ne povjerovati da će se to sve skupa odvijati po svim mogućim europskim i svjetskim proizvodnim i ekološkim normama. I dok se čeka mišljenje povjerenstva, onda i konačno rješenje ministarstva, mi smo pokušavali doći do investitora. Prvo je pristao stati pred naše kamere, a onda je odustao. U telefonskom razgovoru rekao nam je da je otpad iz Trogira, te da će ovih dana maknuti sporne vreće. Područje Jasenica, Obrovce i okolice jedna je od vjetrovitijih za koje znam, pri čemu prevladava bura. Njezini olujni udari pojavljuju se u svim mjesecima i to ne baš rijetko. Ova priča prema svemu sudeći još će neko vrijeme podizati buru, jer mnogo je otvorenih pitanja. Kako je moguće da je opasni otpad dovezen i ostavljen bez ijedne dozvole? Gdje će završiti s obzirom na to da se odavde mora ukloniti? Kako je moguće da ministarstvo istovremeno obavlja inspekcijski nadzor zbog ilegalnog odlaganja i razmatra ponudu tog istog investitora?
I na suncu, i na buri, i pod oblacima ljepota ovog kraja ostavlja bez daha. Hoće li tako i ostati? Staro i mlado sve se pokrenulo. Najava gradnje postrojenja za preradu grita ujedinila ih je. Svi su stali u obranu svog životnog prostora. To je nama sirovina za naš patent za preradu. A opasa apsolutno nije. Sve analize imamo od institucija. Pa nas uopće ne zanima što kaže investitor, nas zanima što kaže struka. Imamo struku koju plaćamo, imamo inspekcije koje trebaju raditi svoj posao, imamo inspekcije koje bi trebali izlaziti na teren i bez poziva građana. Prečest Gritus ostaje zbog toga što je gradonačelnik Jesenica u studiji utjecaja na okoliš dao prigovor da će vjetar nositi tu prašinu i ja sam ih namjerno stavio zbog toga da se vidi da vjetar to ne nosi. A inače cijeli proces prerade, svega se odvija u zatvorenom prostoru. I mi ćemo te vreće bih i vratili već unutra, ali zbog ove cijele halabuke ih nismo namjerno vratili. Odgovorno tvrdim da tvrtka Intergrid i vlasnik imaju nekog sponzora i pokrovitelja u Zadarskoj županiji ili Ministarstvu zaštite okoliša i energetike, jer 3 godine tako funkcionirati, da odlažete, da vas niko ništa ne pita, ne znam koji građanin bi mogao u bilo kojem mjestu u općini to raditi, da mu komunalno redarstvo, nadležne inspekcije, da mu svi ne razrežu kazne. Pitali smo ministarstvo što se dogodilo nakon njihova izlaska na teren. Inspekcijsko postupanje je i dalje u tijeku, a u cilju uklanjanja otpada s lokacije pokrenut je upravni postupak. O nacrtu rješenja javnost će biti informirana s obzirom da se objavljuje na službenim stranicama ministarstva. Strah koji se uvukao među građane utemeljen je na iskustvima iz prošlosti, jer država koja je trebala riješiti zaostale probleme do danas to nije učinila. Zato više ne vjeruju nikome. Prvenstveno tu mislim na bazene Lužine koje nas truje već više od pola stoljeća. Država nije poduzela ništa. Zadnji put kad je nešto pokušala poduzeti, dobili smo 2 kaznene prijave protiv direktora fonda i njegovih suradnika i pronevjereno je navodno preko 80 milijuna kuna. Bazeni su još tu, oni su problem tog karaktera da bi se mogli svrstati čak u nekako pitanje nacionalne sigurnosti ovoga kraja. Imamo rudokope koji su tu također pola stoljeća, krcaci su raznog otpada. Niko to ne kontrolira, niko ne prati što se tu dovozi. Bez apsolutno nikakve kontrole imate jedno veliko smetlište. Opet smo tu po 4. put, već smo imali 3 emisije Labirint i još uvijek nismo uspjeli se izboriti protiv otpada koji se nalazi ovdje. 2, 4, 6, 8, 10. Ovaj otpad sada treba se prevesti po ugovoru koji smo zaprimili od investitora na odlagalište tvrtke Sirovina u Zadar. Isto tako ti ljudi koji žive blizu tog odlagališta ne znaju što im dolazi. Dana 26. travnja 2019. obavljen je kontrolni nadzor kojom prilikom je utvrđeno da rješenje nije izvršeno te je pokrenut postupak izvršenja rješenja. Dana 20. svibnja 2019. inspekcija je od strane tvrtke Grit Inter d.o.o. obavještena da su 17. svibnja započeli s uklanjanjem otpadnog grita, te će inspekcija obaviti novi nadzor na lokaciji. Stop uništavanju Zrmanje, Velebita i našeg zraka i našeg zdravlja. Nadamo se da naša borba nije uzaludna, a to nam i pokazuje nagrada Velebitska degenija koja nam daje hrabrost da se nastavimo boriti i da se ovaj problem jedanput zauvijek riješi.